je samo pitanje dana kad ću ja ostati sama i stara. Dok neki strepe. Kak to misliš pustiti sad to? To je najbitnija stvar u životu, pa da se damo jedan drugom za vječnost. Zbog budućnosti. 1000 puta sam se pitala šta još može stati između nas dvoje. Možda nas dvoje nismo ni suđeni jedno drugo. Drugima strepnja. Upozoravam te, makni se od njega. Željko, došao je po Janka. Dolazi iz prošlosti. Svakog ko se dirne u moju obitelj, ja skratim za glavu. Zlatni dvori, od ponedjeljka do srijede nakon serije Obitelj mog oca na Novoj TV.